Za početak ovo aktualno, malo prije ste čuli ovu izjavu potpredsjednika vlade. Što mislite na koga se odnosi? Koje su to interesne skupine? Pa potpredsjednik Petrov vjerojatno ima neke svoje informacije koje ja nemam. Ja, s obzirom da nisam već dulje vrijeme u politici, teško mi je procjenjivati i spekulirati na što je on mislio u toj izjavi. Znači nije vam baš u fokusu? Ne. Gospodine Sanader, jeste li bili svjedok mola u ovom postupku? Ne. Hvala na tom pitanju. Ja sam svjedočio u ovom postupku na poziv predsjednika arbitraže. On vas je predložio. On me je pozvao da svjedočim i ja sam, to, taj poziv je već dulje vrijeme bio kod mojih odvjetnika. Ja sam o tome razmišljao i odlučio sam prije nekoliko mjeseci da ću svjedočiti, a on me je pozvao na ovaj, na ovu raspravu u travnju. Kad vas je pozvao? Pa tada kad je zakazao ovu raspravu, Arbitražni sud ne zasjeda svakog tjedna, niti svakog mjeseca. Nego svakog nekoliko tjedana, svako nekoliko mjeseci možda će sljedeća rasprava biti za 5-6 tjedana. Dakle, kad sam ja odlučio, od tog trenutka do rasprave nije bilo jedne druge rasprave. Dobro, jesu li točne informacije da ste jednom ranije već bili pozvani, ali se budući dakle da dolazak na arbitražu nije obvezan, niste odezvali? Pa poziv je bio još u vrijeme dok sam bio u zatvoru. Znači nisam se mogao odazvati, biti u zatvoru i otići na arbitražu u London ili u Ženevu ili već gdje se, gdje se svaki, ona se ne sastaje svaki put u istom gradu. Recite, može li vama ovo svjedočenje pomoći u postupku koji se ponovno treba voditi za inu u Hrvatskoj? Ma ne, ovo je, posebna, ovo je posebna procedura, to je međunarodna arbitraža koja nema nikakve veze sa našim postupkom ovdje u Zagrebu. Međutim, ono što je važno za reći, budući da se postupak pred međunarodnom arbitražom vodi na temelju odluke milanovićeve vlade koju odluku je gurao tadašnji ministar ivan vrdoljak da se na temelju nepravomoćne presude ide pred međunarodnu arbitražu a ta nepravomoćna presuda se temelji na laži roberta ježića da je za mene dobio pet milijuna eura kao mito on se bio obvezao pred hrvatskim sudom pred hrvatskom javnošću pred svim kamerama da će tih 5 milijuna eura platiti još u rujnu 2012. Evo, travanj 2016. još to nije uplaćeno. Ali u vremenu, zbog te izjave Ježićeve, sam ja prosjedio četiri godine u zatvoru i vodi se međunarodna arbitraža. Dakle, ono što je Milanovićeva vlada na inicijativu Ivana Vrdoljaka, tadašnjeg ministra, učinila je krajnje rizičan posao za Hrvatsku. Nitko ne može reći kako će arbitraž završiti, niti se ja u to želim upuštati. Ali ja sam naprosto pred arbitražom htio reći ono što sam kazao i u Hrvatskoj.